Vjeruje li u teorije zavjere? Što misli o napadu na blizance 11.9? Je li to zbilja teroristički napad ili orkestrirana američka farsa da bi započeli rat? I vjeruje li u vanzemaljci i NLO-e? Ja vjerujem u sve. Odmah da se, ja vjerujem u sve. Znači, vjerujem u anđele, vjerujem u duhove, vjerujem u vanzemaljce, vjerujem u teorije zavjere. Pročitala sam 1001 knjigu, pardon, o tim teorijama zavjere. Prije 100 godina sam radila intervju sa Baretom. Ne znam zakaj se sad ovog sjetila, ali sam mu poklonila knjigu neku teorije zavjere, nešto je bilo. Bio je tak slatki, ovako mi je došao i rekao, ti to meni stvarno daš, kao ti ja to sad moram vratiti kad se kamere ugase. Rekao, ne, Bare, čitaj. A poklonila sam mu to jer je baš pričao o svojim iskustvima sa drogom i sa svime. I onda mi je ovaj bio rekao kako ima rupe u sjećanju i kako je propustio neku stvarnost oko sebe i kako nema pojma što se događa u svijetu, i onda sam mu dala tu knjigu. Tako da da, vjerujem u teorije zavjere. Svi oni dokumentarci sad konkretno o blizancima su prebizarni kad vidiš i sve te novčanice i sve datume i brojeve i ko je došao tad u neboder i ko nije došao i ni jedan Židov nije došao. To su teme koje ja volim. Upućam. Imamo sa Ratkom imamo specijal teorije zavjere. Može, kad je to? Jel mogu klapu uzeti? Može, može, može. Plečko, znači plečko, pa to... Može? Ajde, to ću možda... Fakturirat ću. Ne može naći niko ko hoće pričati o teorijama zavjere. Gle ovo. Evo me. Ne, ne, volim. Da, ja sam baš anti. Ti ne. Ništa. Ali to ti je zarazno, to kreneš i gotovo je. Ja uopće se bojim zagrebat u to, zašto vjerujem da bi me povukla i da bi počela istraživat. A šta, tako da ja ignoriram apsolutno sve. Ali nemoj ignorirati. Zašto mi se ne da misli? Ja imam jedan trend. Ne vjerujem si, izgubila bi previše vremena. Znači, ali ne gubiš vrijeme, obogaćuješ svoje vrijeme, halo? Ja bi tipa onak uzela bolovanje. Ja sam takva osoba. Ja uzem bolovanje kad otkrijem neku novu seriju. Ja moram uzeti bolovanje da pogledam Game of Thrones. Još nisam pogledala tu seriju. Jer eto, malo sam bila u Alzheimer svijetu pa sam propustila. Ko Bare sam propustila neke stvari. Ali moram, to ću odraditi sad ove zadnje sezone. Ali to je onak posao. Znači, ako hoćeš pogledati tako veliku seriju, meni treba godišnji. Ja si uzimam... Kažem da sam bolesna i onda pogledam 24 sata. A reci ti meni, ko će račune plaćat ako ćeš ti uzeti godišnji? Pa ja ih plaćam. Radim tri posla da bi ih plaćala. Aj sad. Sad. Da, uglavnom vjerujem u sve, ljudi moji. U sve vjerujem, vjerujem i muškarcima, to mi je najveći problem. Šalim. To nemoj. Šalim.